Koje je lice ljepše? Ljepota lica izmjerena zlatnim rezom. Od našeg svijeta do video igara. Što je zlatni rez? Zlatni rez je omjer kojeg najčešće povezujemo s matematikom i umjetnošću. Njegov je simbol broj fi, koji je približno 1,618. Zlatni rez možemo definirati, to jest objasniti, pomoću dužine. Zlatni rez je omjer u kojem se veći dio dužine naspram manjeg dijela dužine odnosi kao cjelokupna dužina naspram većeg dijela dužine. Zlatni rez bi pomoću ove slike mogli zapisati kao a plus b kroz a je jednako a kroz b, što je približno jednako već spomenutom fi. Ovakve omjere možemo pronaći u umjetničkim djelima, građevinama, u prirodi, biljnom i životinjskom svijetu, pa i samom čovjeku. Slika na lijevo prikazuje Partenon u Ateni, hram sagrađen u 5. stoljeću prije Krista. On je u omjerima zlatnog reza, što se može vidjeti mjerenjem ucrtanih crvenih linija. Desna slika prikazuje školjku, koja je isto u omjerima zlatnog reza. Ljepotu lica računali smo na sljedeći način. Kopirali smo linije sa slike, to jest stavljali ih na odgovarajuće dijelove lica, a rezultat smo dobili pomoću omjera prosječnih duljina linija, zelena naprema roza, žuta naprema zelena i plava naprema žuta. Pomoću ovih linija može se vidjeti koji su dijelovi lica u omjeru zlatnog reza. Prosjek dobivenih omjera koristili smo da bismo odredili ljepotu lica. Što je ukupni omjer bliži broju fi, lice je ljepše. Naš rad se nadovezuje na rad bivših učenika pod nazivom Tko je ljepši, Lady Shram ili Marilyn Monroe od 1. jot 2014. godine. Za lica koja ćemo mjeriti odabrali smo hrvatskog nogometnog reprezentativca Antu Rebića, koji je naravno stvarna osoba, ali uz njega uzeli smo i nekoliko fiktivnih likova iz različitih realističkih i stiliziranih igara. Od svih likova i osoba koje smo uspoređivali, njih ukupno 8, omjeri lica Ante Rebića, koji su bili 1,603, bili su najbliži broju fi, te ga i zato smatramo najljepšim od likova koje smo promatrali. Kako smo na slajdu prije objasnili, mjerimo prosjek linija svake boje. Zatim računamo omjere tih prosjeka. Zelena naprema roza, žuta naprema zelena i plava naprema žuta. A prosjek tako dobivenih omjera daje nam ljepotu lica. Osim stvarne osobe Ante Rebića, još smo promatrali i likove iz video igrica. Nakon mjerenja linija na licu dobili smo sljedeće brojeve. Slijeva na desno je prikazan najljepši lik od onog koji bi se smatrao najmanje lijepim. Aloy iz video igre Horizon Zero Dawn od broja fi odstupa za 0,038, a Lara Croft iz serijala Tomb Raider odstupa za 0,042. Kao što vidite, razlika u mjerenju između Aloy i Lare je samo 0,004, te su one s različitih strana broja fi. Jedna veća, a jedna manja. Ali ipak je Aloy za to sitno ljepša. Također Bella Goth iz Simsa odstupa za 0,068, a Summer iz iste igre za 0,098, što se očekuje jer su stilizirani likovi. Tehnologija je moćan alat. Mi smo koristili program GeoGebru koja nam je olakšala mjerenje. Mogli smo i bez nje, no to bi trebalo puno duže i ne bi bili tako precizni. Nešto što ne bismo mogli bez programa je zaokrenuti sliku i precizno mjeriti takvu zaokrenutu sliku, a program nam je omogućio da pažljivo motrimo da su nam sve linije više manje paralelne ili okomite. Opcija uvećanja slike također je bila vrlo važna u par situacija. Pritom moramo zapamtiti da zlatni rez nije apsolutno mjerilo ljepote. Svakako utječe na neke naše percepcije lica i ljepote općenito, međutim, stvarna je ljepota, bilo to lice ili išta drugo, u oku promatrača.